Dobro vam jutro, tako evo nas na Savici i zašto ne iskoristiti ovako lijepo jutro i ovo lijepo vrijeme i malo provesti dan u prirodi. Danas je, vjerovali ili ne, europski vikend promatranja ptica, tako i jedna ekipa iz Zagreba, krenuli su još jutro su 8 sati promatra ptice, pa idemo čuti i vidjeti što su do sada vidjeli. S nama je jutro Tomislav, inače student biologije. Tomislave, dobro jutro. Dobro jutro. Dakle, kako je sve počelo jutros od 8 sati? Pa evo, bilo je jako zanimljivo, vidjeli smo dosta vrsta ptica i ovako, znači, šareno je društvo i uživamo evo u ovom polu oblačnom danu. Zašto bi se netko uopće odlučio doći promatrati ptice? Ti si konkretno student biologije, kakav je ostatak ekipe, što rade, čime se bave? Pa ima stvarno ljudi različitih dobnih skupina i profesija. Za promatrati ptice ne trebaju nikakve kvalifikacije, bez obzira što sam ja kao student biologije. Ali uglavnom ljudi, i to dosta u Europi je popularno, to rade iz hobija. Zato što vole prirodu, ptice su dosta lake za promatranje i slično, i ono, šarene su i to, pa ljudi to vole. Vidimo, to se i bilježi. Hvala ti puno na razgovoru. Dalje će nam nastaviti Iva. Iva, dobro jutro i vama. Dobro jutro. Dakle, kako ide postupak? Vidite pticu i onda to bilježite na papir, ali to nije sve. To dalje ide u neke grupne i skupne rezultate. Pa tako je. Sad ovo je poseban vikend i koordiniran je na razini Europe i Centralne Azije. 30 organizacija sudjeluje u njemu i sve organizacije ovaj vikend intenzivno promatraju ptice i skupljaju zapažanja od različitih svojih članova i sudionika. I to se sve šalje centralno da bi se ovi brojevi i analizirali, ali i usporedili. Tako da ima nekakvu strukturu malog natjecanja. To su 32 organizacije u Europi i Središnjoj Aziji. Ali što se konkretno od ptica može vidjeti ovdje na području grada Zagreba? Pa područje grada Zagreba je zapravo dosta interesantno. Ima nekoliko takozvanih vrućih mjesta bioraznolikosti, kao što je recimo Savica na kojoj smo trenutno, na kojoj se može zabilježiti 100 različitih vrsta ptica tijekom godine. Ovisno o tome u kojem ste dobu godine provodite promatranja ptica, taj broj naravno varira, a mi smo evo samo u ovih sat vremena zabilježili čak 23 vrste. Naravno, sve ima jednu edukativnu notu. Brinete o raznolikosti, ali i o ugroženim vrstama. Pa naravno, mislim, ove vrste koje trenutno bilježimo, neke od njih su relativno rijetke, ugrožene su također klimatskim promjenama, kao što je, na primjer, siva muharica koju smo jutro zabilježili, a edukativna nota ovakvih promatranja je izuzetno bitna. Znači, ljudi koji ovdje dolaze, sada već neki zbilja redovito. Za sam kraj, nas zanima kako se priključiti grupi. Vrlo jednostavno, mi stavljamo obavijesti, znači udruga Biom stavlja obavijesti na svojim kanalima i tko god je zainteresiran može doći na vikenda kad organiziramo. Hvala vam puno na razgovoru. Evo, dragi gledatelji, kao što ste čuli, vi možete provesti ovako jedno lijepo jutro u prirodi. Potrebno je samo javiti se udruzi Biom. Toliko za sada od nas i vidimo se uskoro.